Bili smo i ostali najveća klinika na ovim prostorima, koja pruža kompletnu zdravstvenu zaštitu trudnicama, svim ženama koje su oboljele od ginekoloških oboljenja, sve u maloj djeci i pogotovo u ovoj vremenu rođenju. Naime, povijest ove klinike, mi smo bili vodeća ustanova iz koje se razvijele ginekologije svih drugih regija, tako da je ovo uvijek bila jedna od najvećih klinika koja je to znanje koje je širio na područje Hrvatske pa i puno širio. Meni je drago što se banka humanog mlijeka, što će biti središte u Petrovoj, jer Petrova je od svog početka uvijek se zalagala da je jedini pravi način prehrane djeteta majčinom mlijeku. Čak i onim vremenima kad neki nisu mogli izdržati, nego su koristili pripravke i propagirali te iste pripravke, mi smo ostali vjerni, jer dočekao sam dan, dakle, predstojnik ove kuće, da se humano mlijeko, nešto ovo neštima se više pominuti, da se humano mlijeko propagira kao jedina prava hrana za djecu. Ja ću ovdje govoriti samo o tome kako smo došli do banke, prve banke humanog mlijeka. Ne tako lako, put je bio dugačak i naravno smo imali tu i potporu doajena iz Udruženja hrvatskih pedijatara profesora Grgurića, onda odrugu skupinu Udružena grupa za dojenje, potporu dojenja. I na koncu imali smo potporu od čovjeka koji je s nama, najveći od ministra zdravstva aktualnoga profesora Milana Kujundžića. Naime, mi smo imali prostor, dobru volju, dobru želju, htjenje UNICEF-a, nismo imali novaca za opremiti banku humanog mlijeka. Ministarstvo zdravstva je iz državnog proračuna izdvojilo i našo 5 milijuna kuna za opremanje, a UNICEF se za dogradnju, pregradnju, a UNICEF se obvezao da će financirati opremanje. My dear colleague Antoinette from the WHO, Professor Gergerich, doctors, nurses, colleagues, it's a great day for all of us. As you know, breast milk is important for every child's health and development. But for premature babies and infants with a serious medical condition, breast milk is absolutely critical for their survival. An average over 2,000 children in Croatia are born prematurely every year. 400 of those premature babies require intensive medical care to survive, and I'm happy to be in Petrova, that it's the largest hospital for premature babies. Ovo se sve može sažeti sa onim što je lijepo rekao profesor Ćorčić u dvije riječi. Uspjeli smo. Uistinu smo uspjeli zahvaljujući prvenstveno UNICEF-u i doktorici Dubar. Njima se danas od jeda treba zahvaliti, ali ovdje mi pogledi lete. Naravno da neću moći svima se zahvaliti i pohvaliti, ali profesora Grgurića, Udrugu za promicanje dojenja i majčinskog mlijeka ne možemo i ne smijemo zaboraviti. Oni su dali trajni doprinos. A to što mi uskočimo sa par kuna, to je puno manje vrijedno i ono što vi činite zajedno sa djelatnicima ove klinike i drugima koji nam pomažu u tome.